Čast da zatvore ovu drugu po redu smotru pripala je KUD-u Brodski biseri iz Bosanskog Broda. KUD je osnovan 5.1.2009. godine u Bosanskom Brodu i broji oko 40 članova. Sudjelovali su na mnogobrojnim gostovanjima na području Bosne i Hercegovine, Republike Srbije i širem području Republike Hrvatske. Također, KUD je sudjelovao na različitim natjecanjima, te su osvojili mnogobrojne nagrade. Proteklih 6 godina organiziraju smotru folklora i uskrsni koncert. Pogledajmo igre i plesove Hrvata Bosanske Posavine. Brodski biseri, pozornica je vaša.